Poštovanje, dragi gledatelji, dobrodošli u našu emisiju Tinina prirodna ljekarna. Vjerujem da ste se probudili i vidjeli da je došlo proljeće, ono prekrasno proljeće kada zapravo svi volimo uživati u prvim danima buđenja prirode. Kako volim istraživati, ovoga puta sam odlučila sa vama podijeliti jednu vrlo, vrlo zanimljivu recepturu, ali ponajprije ću vam ispričati o jednoj biljčici koja se zove čuvar kuća. Naime, vjerujem da ste svi vidjeli ovu biljčicu i ona je nevjerojatna upravo po tome zato što nikada neće uginuti, izuzetno je otporna i na visoke i niske temperature. Dakle, čuvar kuća čuva dom i liječi ukućane. Čuvar kuća je trajna biljka s mesnatim i sočnim listovima koji završavaju šiljastim vrhovima i tvore prizemnu rozetu široku oko 8 cm. Naziv ove biljke na latinskom je Semper vivum tectorum, koji zapravo znači uvijek živuća. Ljeti iz rozete izraste 40 cm visoka cvjetna stabljika pokrivena malim ljuskastim listićima koji na vrhu završavaju većim brojem ružičastih, zvijezdastih cvjetova složenih u razgranati cvat. Poslije donošenja ploda stabljika propada. Biljka se razmnožava vegetativno preko bočnih izdanaka iz koje nastaju nove rozete. Evo, imate priliku vidjeti, znači, samo ovu jednu malu biljčicu presadimo i dobijemo našu lijepu čuvar kuću. Što se tiče, znači, ima brojna imena u narodu i narodnoj medicini, pa se ova biljka može naći pod imenima pazikuća, gromovka, zeći kupus, uhovnik, vazdaživ, gromovna trava, divlje smilje, holandsko ime biljke Donnerplant. Poreklom je iz Meksika, ali se na ovim prostorima uzgaja već od 9. stoljeća. Istog vremena potječu i odredbe o seljačkim gospodarstvima, Capitulare de Villis, kojima su Karlo Veliki i njegov sin Ljudevit Pobožni naredili uzgoj 72 biljke, među kojima se našla i čuvar kuća. Prema tadašnjim shvaćanjima, ona je kuću na čijem je krovu rasla štitila od oluje i udara groma, a koristila se i za liječenje. Čuvar kuća i dan danas nije potpuno istražena biljka i uglavnom se koristi u narodnoj medicini. Od ljekovitih tvari sadržava treslovine, biljne sluzi, ulja, smole, mravlju jabučnu kiselinu, a tu su i druge do sad neistražene ljekovite tvari. Recepti iz domaće medicine. Postoje serija i niz recepata od ove hvale vrijedne biljke. Ja ću vam malo pročitati. Nadam se da ćete se zainteresirati. Dakle, u ljekovite svrhe koriste ovi listići ili kako ih zovemo rozete, svježi, i uvijek ih možete naći obzirom, dakle, da je ova biljka cijelu godinu zapravo u ovakvom izdanju. Najsočniji će on biti tijekom ljeta. Pa za pripravke koje ćemo raditi od ove biljčice upotrijebit ćemo, dakle, neke sokove sa kojima možete čudo napraviti. Dakle, idemo što sve možemo napraviti od čuvar kuće. Svježe isječen sok ili zdrobljeni listovi stavljaju se kao oblog kod uboda kukca, opeklina, raspucane i oštećene kože, herpes zostera, hemeroida. Sok uklanja tegobe ako se stavlja na mjesta grčeva na nogama ili na bolna mjesta nastala zbog uganuća. Kod oslabljenog sluha, sigurna sam da ste čuli da se par kapi čuvar kuće nakapa u uho i bol će prestati. Bjeloruski stručnjaci preporučuju svježi sok s medom kod srčanih mana, a proizvode se i homeopatski pripravci čuvar kuće. Tinktura, kako možete napraviti tinkturu, dakle tinkturu svježih listova od čuvar kuće treba usitniti, isti omjer staviti domaće rakije ili 70% alkohola, držati 10 dana u tamnom prostoru i svakodnevno 10 do 15 kapi u pola čaše vode konzumirati. Ova tinktura je namijenjena, dakle, kod problema sa želucem, čira sa želucem ili pojačanog gastritisa.
Ja sam istraživala i otkrila i dobila zapravo informacije o jednom receptu koji se zove recept za uklanjanje žuljeva ili kurijeg oka. Svi smo svjesni da smo preko zime više manje u čizmama i više manje u udobnoj obući. Međutim, kako dolaze lijepi dani, vjerujem da volite ući i u lijepe cipele, a i s time kreću one patnje, vrlo brzo se nažuljamo ili možda imamo neko kurije oko. Što vam je potrebno i kako ćete riješiti ovaj problem? Ovaj problem možete riješiti, dakle, tako što ćete od čuvar kuće uzeti par rozeta, potrebna vam je jedna čačkalica i potreban vam je flaster. Dakle, rozetu je potrebno da bi ispustila svoj ljekoviti sok. Ovu rozetu ćemo probost na nekoliko mjesta. Malo ćemo je pritisnuti. Tada ćemo staviti rozetu na oboljelo mjesto, dakle tamo gdje imate žulj ili kurije oko. Pričvrstit ćemo je sa hanzaplastom i staviti na oboljelo mjesto. Ono što je potrebno, a to je da ovaj pripravak koji ćete, evo ja ću to demonstrirati na svojoj ruci, ovaj pripravak je potrebno držati najmanje cijeli dan. Na večer ćete skinuti i ponoviti postupak, dakle i sa novom rozetom i sa novim flasterom. 3-4 puta da napravit ćete ovaj postupak i vjerujte, bit ćete oduševljeni rezultatom. Nestaće žulj, a kurije oko će apsolutno omekaniti i zapravo moći ćete ga ukloniti bez bojazni od boli. Više na tom mjestu nećete imati kurije oko. Dakle, dragi gledatelji, osim znači što čuvar kuća u ovom slučaju rješava i spašava kada nažuljamo se ili imamo kurije oko, možemo izrađivati i sa ovom biljkom mast koju ćemo jednom prilikom demonstrirati u našoj emisiji. Ja sam još nešto pripremila što će vam trebati za sljedeće priloge koji će, nadam se, vam biti zanimljivi, pa ostanite još jedan trenutak s nama. Poštovani gledatelji, evo jedne male i korisne informacije koju vjerujem da ćete primjenjivati u svojem kućanstvu. I voće i povrće koje svakodnevno koristimo, nažalost, je zaštićeno sa voskovima, pesticidima i određenim sredstvima koje dolaze u naše dućane da bi se zapravo održao umjetno vijek trajanja tih proizvoda. Kako u svojoj kući, vjerujem, želite ipak konzumirati zdrav proizvod, a ukoliko niste sigurni, sigurna sam da dobro operete i salatu, i voće, i povrće, ali ovoga puta evo jedne male pripomoći za koju vjerujem da će vam biti jako korisna. Potrebna vam je dakle jedna boca za koje raspršivača. Uzet ćete po prilici negdje oko 2,5 decilitara vode. Polovicu alkoholnog octa. I to ćete uliti u raspršivač. I na kraju stavljamo jednu žlicu veliku soda bikarbona. Dakle, dobili smo jednu tekućinu u kojoj smo stavili soda bikarbonu, jednu veliku žlicu alkoholnog octa i vode. Ovaj preparat će u jednom trenutku kada budete smiješali malo zapjeniti, dakle, ali je to znači i dobro zato što ćemo postići i kvalitetan učinak. Zašto će nam ovaj preparat? Pa svaki puta kad kupite jabuke, kruške, banane, bilo što od voća ili povrća, prije nego što, znači, možete klasično oprati, a poslije toga, dakle, našpricati
prebrisati i tako ćete ukloniti sve pesticide i zaštitne voskove koji se stavljaju da bi proizvod što dulje opstao na tržištu. To bi bilo to, dragi gledatelji. Veselim se našem sljedećem susretu u našoj emisiji Tinina prirodna ljekarna. Lijepi pozdrav!